Fabio! Dobrodošli u Dark Horizon 2026 Game Event, susret u organizaciji Sportsko-rekreativnog kluba Tvrđava iz Zenice. Dark Horizon 2026 nije klasičan Airsoft susret. Bio je to 24-satni scenarij u kojem je 9 timova poslano na izvršenje različitih misija širom ogromnog terena, sa više od 50 pripremljenih lokacija, zadataka i rekvizita. Svaki tim je imao vlastite ciljeve, ograničeno vrijeme i odluke koje su mogle promijeniti tok igre. Međutim, tokom cijelog susreta nisu se borili samo sa zahtjevnim terenom i protivničkim ekipama. U šumi ih je čekao Opfor, 10. tim organizovan kao snage vlade, čiji je zadatak bio da pronađe, prati i zaustavi ostale igrače u izvršenju njihovih misija. Skoro 150 igrača, 10 različitih scenarija spojenih u jedan veliki događaj i 24 sata neprekidne igre. Ovo je priča o Dark Horizonu 2026. Nakon što su svi timovi ušli u igru, zajedno sa kolegom pridružio sam se strani Opfor tima koji je već uveliko djelovao na terenu. Putem radio veze dobili smo informacije o kretanju neprijateljskih igrača na jednoj od lokacija, te smo se uputili na samu lokaciju kako bismo pomogli našim saigračima. Gdje? Gdje je ovo, Remde? Po dolasku na datu lokaciju dobijamo informacije od naših saigrača o mjestima na kojima se nalaze protivnički igrači. Ovom pravo pucanje. Pridružujemo se našim saigračima u odbrani ovog dijela terena. Gdje se oživljava? Dobro. Dobio! Dobio! Znači,
ispred tebe gdje si stavio sabalo i naprijed tu dale. Meni je skroz sa lijeve strane. Živi smo za minut. Fare je skinuo onog naprijed što je bilo i on tebe. Od mene. A što ti pucaš pojedinačno? Ma bolje znam. Nakon što sam eliminisan kao opfor igrač, po prvi put dolazim u meš i pridružujem se svojim sa igračima koji trebaju da se ožive i vrate u igru. Jesi ti pogođen? Nisam. Nisi. Ali neće i pucati. Nakon što smo se svi kolektivno oživjeli i vratili u igru, zajedno krećemo u novi napad, u novu eliminaciju protivničkih saigrača. Ajmo od te kuda. Pogođen. Dobio! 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 Kasir za kunu, ne čuješ. Dobro, ne budu, sam se.
Jel 155, 200? 145, 200. 145, 46. Ima tamo Nipči, ima, koliko ima sam? Nakon skoro sat vremena borbe na ovom dijelu terena uspjeli smo eliminisati većinu neprijateljskih igrača i potisnuli nekoliko timova sa ove lokacije kako bismo ih usporili u izvršenju njihovih misija, jer Opfor sam po sebi je imao ulogu da samo vrši usporavanje, to jest da oteža timovima koji su radili na izvršenju misija, da im oteža samo njihovo izvođenje. Bit će ovdje nas mače se malo prijaš, opet ima sigurno dobri sat vremena. Šta? Jeste su otišli brode, stoje, to on Ja se ga riješi. nisam ja naletio. Ja, otišli su Neće oni odavde. otišli na dovište. Oni su jutros već ono stavili. Ja. To su bradarci odošli gore. Ajmo mi tamo na voz, pa ćemo svi, lako nama skladam za 10 minuta, smo mi po termala otišli. Ima ovdje, sad sam govorio njemu, čuje se, čitava ekipa ide ispod ovog puta dole, na mami se grane, znaš, čitav tim ide. Ima dole respon. Čiji je ovo sa šator ovdje? Jedino na njemu nije. To Raven. Ovdje smo ja i on, pa ću vidjeti dok oni dođu šta kaže Jasi. Nakon što smo prošli kroz većinu ovog dijela terena i uvidjeli kako zaista nema više neprijateljskih igrača, zajedno sa svojim kolegom dobijamo instrukcije da idemo na neku novu lokaciju gdje su uočili nove neprijateljske igrače. Naše kretanje je uvijek bilo po komandi komandanta ili zapovjednika Opfor tima koji je pratio cjelokupnu situaciju na terenu. Odmah po dolasku na lokaciju vidjeli smo nekoliko neprijateljskih igrača kako pretrčavaju preko određenog dijela terena i krećemo u akciju i dešava se meni jedan od najboljih momenata u samoj igri Airsofta. U punom gasu ulazimo na teren i napadamo neprijateljske igrače. Neopisiv osjećaj, adrenalin na maks. Nastavljamo dalje, vraćamo se prema samoj poziciji neprijatelja. Kolega biva pogođen, međutim nastavljam dalje prema objektu u kojem se krili protivnički igrači. U isto vrijeme prilaze mi sva igrači koji su bili oko samog objekta koji su pokušavali da napadnu. I ovdje sam napravio ogromnu grešku. Nisam očistio sam objekat i dobijam pogodak iz neposredne blizine. Fabio! Nakon super odrađene akcije, super momenata koji smo doživjeli na ovom susretu, zajedno s kolegom se povlačim na jednu lokacija iznad samog dijela terena gdje smo imali protekli fight. Međutim, dobijamo ponovo
naredbu od komandira opora da se pomjeramo na jednu drugu lokaciju. Poprilično je nezgodno voziti kvad u punoj opremi. Po dolasku na ovu lokaciju dobijamo informacije da se protivnik krije u neposrednoj blizini ispred nas u ovoj šumi kroz koju prolazi ovaj put. Zajedno sa kolegom prilazimo pozicijama za koje pretpostavljamo da se kriju protivnički igrači. Prilazimo lagano uz veliku opreznost. U jednom momentu uočavam neprijateljske igrače kako se kriju u grmlju ravno ispred nas. Ovdje pokušavaju da nam uzvrate paljbu, međutim tu su bili naši ostali saigrači koji će nam se pridružiti malo kasnije. Mi smo odozgo idemo putem, evo na krivini imamo kontakt prije. Op. Ovdje sam zamalo eliminisao svog saigrača. Urče. Zato što će zaleđati protiv. Jesi bio ti na nas putu sad? Nisam. Pa protivnik je toga tu. Ama ja i Škovalje tu na krivini čekamo i imaju tvoj. Nismo znali, oni su zajedno, njih nekolicina, na ovom istom dijelu terena čekali ovi neprijateljski igrače da izađu kako bi eliminisali. Samo isto idu naši. S dvije strane. Pazite, tu imate škalju na pokrivini. Da možemo škalju. Jel ovdje s desne strane put? Nije, na ovoj vamoj strani. Tamo su oni.
tu su. Tu su puni. Ostani. Samo gledaj tamo. Ovdje se spajamo sa našim saigračima koji su bili neposredno pored nas. Ubrzo nakon ovoga ćemo uvidjeti da su se protivnički igrači povukli s ove lokacije, pobjegli su sa mjesta na kojem su prvobitno uzvratili paljbom prema nama. Dobro imati svog čovjeka, gdje reci, možda ovog čovjeka koji se nije bije. Sve ovako koja bar, to mi nema prijevet, znam kad im stiže neko. Vahid, zajedni se, jel me čuješ? Nakon što smo obavili zadatak na ovom dijelu terena, zajedno sa kolegom povlačim se u našu bazu kako bi uzeo opremu i pripremio se za noćni dio samog susreta.